Dobroveče, dobrodošli na još jedno druženje u Baktijaga centru. Družimo se u serijalu Urbani mistik i nastavljamo s temom od prošlog tjedna za koju sam obećala da ću od jednog predavanja zapravo napraviti nešto kao mini seminar. Naslov ili tema naslov predavanja je Čežnja za najboljim dijelom sebe. I ako se sjećate, zadnji put sam kao predložak za ovu temu pročitao drugi dio 12. poglavlja Bhagavad Gita. I pročitat ću ponovo sve tekstove u nizu i onda ću zapravo malo produbiti temu na dva ili tri, što je nastavak na prethodni put. Srdačan pozdrav, dobrodošli svi koji nas pratite preko Facebooka i oprostite što vas ne gledam ovak. Imam tu žive ljude. I vi ste živi, naravno. Ali zapravo osnovni razlog je taj što mi je kabel od punjača prekratak. Ne mogu namjestiti telefon na način da mi stoji tu. Tu. Pa ovako se gledamo, ali zadnji put smo rekli da nije bitno da se vidimo, nego da se čujemo. U konačnici ja ne vidim nikog od vas koji nas pratite, pa smo onda jednake. Dakle, Bhagavad Gita je općenito duhovna filozofija, joge ili veda. Objašnjava da osim socijalnog identiteta po kojem se najčešće identificiramo i prepoznajemo u ovom svijetu, a to je identitet utjelovljenosti, postoji i naš skriveni identitet o kojem toliko malo znamo. I jučer sam citirao Prabhupadu koji je, objašnjavajući koliko je zapravo važno i značajno ovo znanje koje se naziva kraljem naobrazbe ili kraljem sveg znanja. Kralj među životinjama je lav, među ljudima je kralj najistaknutija osoba. I među znanostima kralj znanja je zapravo duhovna znanost. I iako je to najvažniji dio nas, jer bez tog dijela ovaj socijalni identitet ne bi postojao, zar ne? Znači, kad se pogledate u gledalo ujutro i pozdravite se, hej, dobro jutro, kako si danas? To ne bi bilo moguće bez prisustva Atme. Atma je zapravo duhovna iskra koja pokreće ovo sofisticirano prijevozno sredstvo koje nazivamo tijelo. Stoga, Prabhupada objašnjava, dakle, postoje različiti, kako bih to rekao, departmenti znanja na različitim obrazovnim institucijama, proučavanje različitih tema, dodjeljuju se titule za stjecanje tog znanja, što možemo reći, najviše doktor znanosti nekog područja. Međutim, ne postoji niti jedna službena obrazovna institucija koja se bavi proučavanjem nas, svakog pojedinog nas, bez kojeg naše tijelo ne bi funkcioniralo. I kada govorimo o konceptu učežnja za najboljim dijelom sebe, to zapravo znači čežnja za spoznajem sebe kao duhovnog bića koje vječno, puno znanja i predisponirano za blaženstvo. Za blaženstvo, definicija blaženstva je narastajuća sreća. I kroz cijelu Bhagavad Gitu zapravo Krišna podučava svog prijatelja i učenika Arjunu o toj vrlo važnoj temi, koja Arjuni jako puno znači u kontekstu njegove životne situacije i izazova s kojima se susreo u tom trenutku. I postupno kroz poglavlja dolazimo do središnjih šest poglavlja, a središnjih šest poglavlja su zapravo od 7. do kraja 12. poglavlja, i to 12. poglavlje
govornik Bhagavad Gita zaključuje na sljedeći način. Ranije je bilo objašnjeno da taj najbolji dio nas je božanska iskra koja ima božanski izvor. I zato je vječna puna znanja i blaženstva. I samim tim, ako uzmemo obzir da postoji Bog, a ovdje je to postulat o kojem se ne raspravlja, u smislu nije questionable, kako bi to rekli, nije upitno. Ali naravno da možemo diskutirati o tome da li postoji Bog ili ne postoji Bog. U svakom slučaju, ako smo mi vječno odvojeni djelić Boga, možemo se smatrati Božim djecom, i ako je prirodno da roditelji vole svako svoje dijete, onda je još prirodnije da savršeni roditelj ili savršeno biće uistinu jednako voli svako svoje biće, što znači da mu je svako svoje dijete, što znači da mu je svatko drag. Međutim, ovdje Krišna opisuje karakterne osobine koje su mu neobične, osoba koje su mu neobično drage, koje su mu baš jako, jako drage. I najčešće, posebno kad smo još skroz čisti u nekoj fazi adolescencije, skloni smo tome da idealiziramo svijet i također da čeznemo za nekim idealom vlastitog ostvarenja, možemo to tako reći. I ovdje je zapravo postavljen ideal savršenog džentlmena ili dame, možemo to tako reći. I možda su takvi opisi bili puno prikladni za književne obrazce Jane Austen ili nekih drugih Jane Austen ili nekih drugih možda, ne znam, nekih autora romantizma i tako dalje. Realno života nas podučava da možda postoji nesrazmjer između idealizma i realizma. Međutim, ovo što je ovdje predstavljeno je ideal u demonstraciji određenih karakternih osobina koje su, vjerovali ili ne, i danas in i cool. Bez obzira što ne izgleda tako. I evo, pročitat ćemo još jednom i onda ću komentirati one koje nisam komentirao. Vi koji ste se priključili, a niste poslušali prethodno predavanje, onda to pa preporučam, mislim, ne zato što ja govorim, nego zato što je tema stvarno aktualna i u biti bez vremena, uvijek aktualna, ali mislim da je poticajna i na neki način meni je u konačnici važna, jer ja čeznam za najboljim dijelom sebe. Još uvijek. Moj bakta se odnosi, taj termin bakta se odnosi na nekog ko živi život ljubavne predanosti Bogu. A ta ljubavna predanost Bogu se očituje kao kultura nesebičnosti u interakciji sa drugim živim bićima. Moj bakta koji nije zavidan, već je ljubazan prijatelj svih živih bića, koji ne misli da je vlasnik, koji nema lažni ego, koji je jednak i u sreći i u nesreći, koji je snošljiv, uvijek zadovoljan, samovladan i koji me odlučno služi u ljubavnoj predanosti uma i inteligencije usredotočenih na mene, veoma mi je drag. Onaj tko nikoga ne dovodi u teško stanje i koga nitko ne može uznemiriti, tko je staložen i u sreći i u nesreći, u strahu i tjeskobi, veoma mi je draga. Moj bakta, koji ne ovisi o običnom tijeku djelatnosti, koji je čist, vješt, bezbrižan, oslobođen sve patnje, koji ne teži za nekim materijalnim rezultatom, veoma mi je drag. Bakta koji se niti raduje, niti tuguje,
koji niti jadikuje, niti žudi i koji se odriče i povoljnih i nepovoljnih stvari, veoma mi je drag. Onaj tko se jednako ophodi prema prijateljima i neprijateljima, tko je jednak u časti i nečasti, toplini i hladnoći, slavi i sramoti, tko je uvijek šutljiv i zadovoljan svime, oslobođen nečistog druženja, tko ne mari ni za kakvo prebivalište, tko je utemeljen u znanju i zaokupljen ljubavnom predanošću meni, veoma mi je drag. Oni koji slijede ovaj neprolazni put ljubavne predanosti i koji mu se potpuno posvećuju s vjerom, prihvaćajući mene kao vrhovni cilj, veoma su mi veoma dragi. Prabhupada komentira. U ovom tekstu opisane su još neke odlike bhakte. Takav bhakta nikoga ne dovodi u teško stanje, niti u drugima izaziva tjeskobu, strah ili nezadovoljstvo. Ljubazan je prema svakome i zato svojim postupcima ne izaziva u drugima tjeskobu. Istodobno, ako drugi pokušavaju u bhakti izazvati tjeskobu, on nije uznemiren. Gospodinom milošću naučio je da ne podliježe utjecaju vanjskih uznemirenja, budući da uvijek djeluje u svjesnosti ljubavne predanosti i obuzeti je svjesnošću Boga, takve materijalne okolnosti ne mogu utjecati na njega. Materialist je obično vrlo sretan kada može zadovoljiti svoja osjetila i tijelo, ali kada vidi da drugi imaju nešto što može zadovoljiti njihova osjetila, a on to nema, žali zbog toga, a ponekad im i zavidi. Kada očekuje osvetu neprijatelja, osjeća strah, a kada ne može postići uspjeh, potištanje. Bhakta koji je uvijek transcendentalan prema svim uznemirenjima, veoma je drag Bogu. Takva osoba koja živi život ljubavne predanosti može primiti ponuđeni novac, no ne bi se trebao jako truditi, ulagati ogroman napor da stekne veliku količinu novca. Ako bez prevelikog truda gospodina milošću dobije novac, on ne gubi svoj mir. Takva osoba održava čistoću tijela i prostora, živi život reguliranosti, kako bi mogao biti usredotočen na djelatnosti ljubavne predanosti. Tako je prirodno čist iznutra i izvana. Uvijek je vješt, jer je potpuno svjestan suštine svih životnih djelatnosti i uvjeren je u istinitost duhovne znanosti. Takva osoba se nikada ne angažira politički kako bi stekao neku korist za sebe i zato je bezbrižan. Nikada ne pati jer je oslobođen svih imenovanja, zna da je njegovo tijelo imenovanje i zato je, ako postoje neka tjelesna patnja, oslobođen. Čista duša koja živi život ljubavne predanosti ne ulaže napor u nešto što se protivi načelima ljubavne predanosti. Čisti bhakta, duša koja živi život ljubavne predanosti, nikada se ne raduje zbog materijalnog dobitka, niti žali zbog materijalnog gubitka. Ne žudi za bilo čim materijalnim, čak niti za sinom ili učenikom, niti žali što ih nema. Ako izgubi nešto što mu je veoma drago, ne jadikuje. Slično tome, ako ne dobije ono što želi, nije tužan i ne žali zbog toga. Transcendentalan je unatoč svim povoljnim, nepovoljnim djelatnostima. Spreman je prihvatiti sve vrste opasnosti za zadovoljstvo svevišnjeg gospodina. Ništa ne može omesti njegovu ljubavnu predanost. Takav
Takva osoba je vrlo draga Bogu. Uvijek je oslobođen lošeg društva. Ponekad ga mogu hvaliti, a ponekad kuditi. To je priroda ljudskog društva. No takva osoba je uvijek transcendentalna prema umjetnoj slavi i sramoti, sreći i nesreći. Veoma je strpljiv. Ne govori o besmislicama i zato se naziva šutljivim. Šutljivost ne znači da ne smijemo govoriti, već da ne govorimo gluposti. Trebamo govoriti samo o bitnim stvarima, a bitne stvari su izgovorene za zadovoljstvo središnjeg gospodina i za dobrobit drugih. Bakta je sretan u svim okolnostima, kad kada može dobiti vrlo ukusnu hranu, a kad kada ne, ali je zadovoljan. Čak ne mari niti za stambene pogodnosti. Ponekad može živjeti pod drvetom, a ponekad u palači. Ne privlači ga niti jedno niti drugo, niti ga odbija jedno ili drugo. Naziva se postojanim jer je postojan u svojoj odlučnosti i spoznaji. U opisima osobina bakte možemo naići na ponavljanje, ali takvim se ponavljanjem samo naglašava činjenica da bakta mora steći sve te osobine. A osoba koja stremi ka čistoj bakti ili čistoj ljubavnoj predanosti, prirodno čezne za ovakvim odlikama. Onaj tko nema takvu čežnju ili onaj tko ne želi biti bakta ili osoba koja živi život ljubavne predanosti, takva osoba prirodno nužno niti ne žudi za takvim odlikama. Bakta ne ulaže poseban napor da bi stekao ove odlike, ali mu djelovanjem u ljubavnoj predanosti te odlike bivaju podarene. Evo, to je kratak, kako bih to rekao, kratak komentar Prabhupade na ove tekstove u kojima objašnjava na koji način funkcionira osoba koja živi život ljubavne predanosti. I ono što je zapravo jako zanimljivo, da kada netko djeluje na duhovnoj razini svjesnosti, točnije kada spozna sebe, najbolji dio sebe, sebe kao duhovno biće, prirodno transcendira i povoljne i nepovoljne okolnosti s kojima se sreće u svom životu. Nekako možemo reći da je uobičajena reakcija kad nam se događaju stvari koje smatramo ugodnim, povoljnim ili kad nam se ostvaruju želje koje imamo, onda se osjećamo sretno, nadahnuto, potaknuto, inspirirano, kako god. Kad se to ne događa, onda se osjećamo tužno, nezadovoljno, nerijetko razočarano, frustrirano i tako dalje. I u biti, kroz život stalno prolazimo kroz takve iskustva, da ne? Nekad nam se događaju stvari koje su, wow, super, dogodilo mi se to, dobio sam to, ostvario sam ove rezultate, ostvario sam one rezultate. I onda kroz neko vrijeme nam se događa potpuno oprečno. I zapravo smo stalno izloženi tom nekom emocionalnom uspinjanju i padanju. I sve to zapravo stvara različite vrste euforija i tjeskobnih stanja. I na taj način živo biće zapravo u pokušaju da dostigne sreću proživljava takvo iskustvo. Međutim, kada se nađemo u situaciji da smo suočeni sa konstantnim, možemo to tako nazvati, izazovima koji izgledaju kao porazi, to može biti jako, jako bolno iskustvo za živo biće, a prije ili kasnije se svi nađemo u takvoj situaciji.
prije ili kasnije se nađemo u situaciji da smo ili povrijeđeni, ili da doživimo nepravdu, ili da nam se ne ostvare želje i ciljevi. I u nekim situacijama to može biti toliko dramatično iskustvo da ostavlja trajne traume na našu svjesnost, a nerijetko dovodi ljude do čak suicidnih namjera. Čak i to. Baš sam nedavno čuo jedan primjer koji je ono baš istinit, kolega mi je pričao. Našao na oglas gdje se prodaje neka kuća pod hitno, zato što je potreban novac da bi se platili dugovi kamatarima. Čovjek je stvorio određeni plan i vezao se za taj plan da ga ostvari. Međutim, kolo sreće se nije vrtjelo na njegovu kartu, nažalost. I onda je pokušavao izazove riješiti kreditima, a onda u jednom trenutku nije bio dovoljno solventan da može uzeti kredit i onda se zadužio kod kamatara. I to je zapravo takva vrsta agonije i ropstva koja postupno uništava život čovjeka. I na kraju se toliko zadužio da više nije vidio izlaz, osim da si oduzima život. I to u biti nije izdvojena priča. Takvih priča postoji jako puno u tom smjeru, na nekom drugom smjeru. Međutim, kada kroz njegovanje duhovnog znanja spoznamo svoju duhovnu prirodu, onda možemo razumjeti, i kao što sam rekao, duhovna priroda spoznaje sebe kao duhovnog bića, uključuje iskustvo vječnog postojanja koje eliminira sve strahove prirodno, jer uzrok svih strahova je zapravo strah od prestanka postojanja. A budući da se uglavnom poistovjećujemo sa tijelom, koje je naše prijevozno sredstvo, koje prije ili kasnije mora prestati postojati u formi u kojoj je sada, čak i tokom života vidimo taj proces transformacije i propadanja. I, nažalost, zbog te poistovjećenosti mi stječemo dojam da ćemo sa prestankom postojanja tijela i mi prestati postojati. I to stvara veliku tjeskobu i strah. Stoga, prvo oslobađajuće iskustvo njegovanja duhovnog znanja je iskustvo vječnog postojanja. Što to znači? To znači da shvaćamo da naš život je puno kompleksniji od ove kratke epizode koju proživljavamo u ovom, ili kratka epizoda ili ovaj čin predstave našeg života, našeg postojanja koje doživljavamo kroz ovo utjelovljenje. Baš sam danas dobio jedan zanimljiv link na YouTube emisiju Kreša Mišaka na rubu znanosti na temu reinkarnacija, gdje zapravo se on ne bavi tom temom iz duhovne ili religijske perspektive, već iz na rubu znanosti perspektive. Kad i tko je prvi počeo sustavno proučavati u tom kontekstu tu temu. I gost u emisiji mu je izvjesni ekspert za to područje, zaboravio sam mu ime, zapravo nisam pogledao cijelu emisiju, tek početak. Uglavnom, gost u emisiji govori sljedeću poantu, da nauk o reinkarnaciji mijenja u potpunosti perspektivu pogleda na život i svijet svakog pojedinca. I na sreću, danas postoje, iako je ta znanost postoji od pamtivijeka, od kad postoji čovjek, ali danas postoje različite vrste, kako bih to rekao, alata kojima se
može to područje istraživati jako detaljno kao i bilo koje drugo područje. Ne samo iz perspektive psihologije ili ne znam koja bi još tema, psihijatrije, jedan zapravo od prvih znanstvenika koji se tom temom počeo sustavno baviti je švedski ili norveški psihijatar. I njegovi studenti koji su kasnije postali doktori znanosti su nastavili njegov rad, tako da to područje istraživanja traje preko 50 godina, gdje imate znači mogućnost da zabilježite, dakle snimite video, audio, materijal ljudi koji dijele svoja iskustva i zatim imate mogućnost otići na ta određena mjesta u arhivama, povijesnim arhivama određenih mjesta, možete pronaći ne znam, zabilješke o životu ljudi tog područja i uspoređivati da li su ta sjećanja stvarna ili su jednostavno umišljena. I većina ljudi koji se intenzivno sjećaju svojih prošlih života se dokazivo sjećaju svojih prošlih života. Dakle, postoji povijesni podaci koji govore o točno toj osobi s kojom se možda suvremenik današnji poistovjećuje kao u prošlosti. Ali ono što je najvažnija tema jest da spoznaja najboljeg dijela sebe, a to znači duhovnog aspekta sebe, mijenja perspektivu općenito na život i svijet svakog pojedinca, a onda i globalno. I kad govorimo o individualnoj dobrobiti svakog pojedinca, onda možemo reći da oni nekakvi prvi benefiti su da kada spoznamo najbolji dio sebe, to znači da prestaje strah i tjeskoba, to znači da postajemo oplemenjeni znanjem koje nam omogućava da pravilno vidimo kako funkcionira naš život i koja je relacija nas sa svijetom koji nas okružuje. Što znači, kao što je ovdje bilo opisano, ovdje su bili navedeni navedene karakterne osobine osobe koja živi tu duhovnu svjesnost, koja je dostigla tu razinu najboljeg dijela sebe, spoznaje najboljeg dijela sebe. I takva osoba prirodno transcendira običan tijek događaja. Običan tijek događaja znači da smo uvjetovani određenim uvjerenjima i određenim iskustvima koja ostaju zabilježena kao duboki utisci u našoj svijesti i podsvijesti. To znači da kad promatramo svoj život i život većine ljudi, manje više svi živimo po nekim sličnim obrascima na određenom području, mjestu, imamo slične interese i uglavnom manje više svi živimo u uvjerenju da ako osiguramo određenu razinu komfora, određenu razinu redovnog prihoda, da to stvara predispoziciju da budemo sretni. Zar ne? To je običajno razumijevanje nekog kvalitetnog života, možemo to tako reći. Međutim, ono što je bitno zaključiti i razumjeti iz ove teme jest da spoznaja najboljeg dijela sebe nam omogućava da zapravo budemo uvijek sretni i zadovoljni. To je najbitnija tema. Jer u konačnici suštinska potreba svakog živog bića je da voli i bude voljeno. I u nedostatku spoznaje najboljeg dijela sebe mi imamo prilično standardizirane strategije kako dobiti to iskustvo ljubavi. Za ne. Kroz obiteljsku razmjenu ljubavi, kroz razmjenu ljubavi s prijateljima, kroz razmjenu ljubavi s partnerima, to uključuje romantičnu ljubav. To je uobičajena strategija kojom živo biće pokušava steći to iskustvo, za ne. I mnogi romantični pjesnici su opisali da možeš imati što god hoćeš, ali ako nemaš onu koju voliš ili onog kojeg voliš, onda sve to nema prevelikog smisla. Pjesnici zapravo i jesu na neki način, kako bih to rekao,
vizionari nekog ideala, možemo to tako reći, koji nas podsjećaju da u odnosu na realizam, realističnu životnu situaciju gdje se borimo za opstanak, postoji neki ideal. I svrha postojanja pjesnika je da nam ukazuju na taj ideal i da nas potiču da ne odustajemo od svojih snova. Međutim, koliko god se trudili dostići taj san o radosti, sreći, ispunjenju, ljubavi, dok god osoba zapravo ne spozna najbolji dio sebe, ona je uskraćena za alate i tražim hrvatsku riječ koja dobro odgovara tom. Za alate i sposobnost da daje ljubav i da prima ljubav. Zašto? Zato što sve dok se ne povežemo sa izvorom sveg zadovoljstva i sve ljubavi, a to je moguće na razini duhovne svjesnosti, Ananda Maja, o tome sam govorio prije nekoliko tjedana, nažalost, mi smo uskraćeni za taj kapacitet davanja i primanja ljubavi. Zašto? Jer uvijek osjećamo da nam nešto nedostaje. To je problem. Ljubav ili kako da to formuliram? Glavni aspekt ljubavi ili ono što čini ljubav je davanje. Ali možete dati ako imate, ako nemate, ne možete dati. Znači, ako se osjećate da ste uskraćeni za nešto, onda svaki čin davanja doživljamo kao iskustvo, kao da ćemo ostati bez nečeg. I zato uvijek postoji neka rezerviranost. To je jedan razlog. Drugi razlog je da u nedostatku spoznaje najboljeg dijela sebe, u interakciji sa drugim osobama, i te druge osobe su također uskraćene za iste alate i sposobnosti ili kompetencije da vole i da budu voljeni. I stoga smo u situaciji da ako se čak i otvorimo za davanje, nerijetko budemo eksploatirani, zar ne? Budemo eksploatirani na različite načine. Vi se iskreno i čisto i nevino date potpunosti, učinite se na taj način ranjivom osobom, dok druga osoba možda nenamjerno, ali zbog određenih uvjetovanosti ima figu u džepu. I nažalost se ne dogodi srazmjerna razmjena, nego jednostavno se dajete, a zapravo ne dobivate isto natrag i nerijetko budete čak i eksploatirani. I to je nažalost situacija s kojom se srećemo u ovom svijetu, u realitetu našeg života. Međutim, u idealima, a ideali se temelje zapravo na spoznaji najboljeg dijela sebe, a to znači duhovni aspekt nas, taj duhovni aspekt ili spoznaja duhovnog aspekta nas uključuje spoznaju sebe u odnosu s Bogom. I to znači povezivanje s Bogom u ljubavnoj predanosti. Zato smo ovo čitali nekoliko puta. I to se filozofski ili tehnički u kontekstu vedske duhovne znanosti naziva yoga s Bogom. Ili iskustvo ili život povezanosti. Ta povezanost prirodno postoji jer smo mi vječno odvojeni djelić Boga. Samo što zbog potpune poistovjećenosti sa tijelom, naša izvorna duhovna svjesnost biva prekrivena i mi gubimo zapravo taj kontakt, gubimo svijest o toj povezanosti. I kroz njegovanje kulture nesebičnosti i kroz učenje nauka o najboljem dijelu sebe,
postupno osvještavamo najprije na razini intelekta, jer zapravo postoji vrlo logični slijed koji nas povezuje s tim, dakle na razini intelekta, a onda postupno to postaje naše iskustvo kako je zapravo Bog oduvijek prisutan u našem životu, samo što ga nismo prepoznavali. Često citiram Andrića jer je on to tako lijepo formulirao. Bog toliko dobro šuti da se često čini da ga nema. Ovdje smo govorili o šutnji. Šuti u smislu da je nenametljiv. Dakle, netko ko je samozatajan, ko je samozadovoljan, ko nema potrebu se eksponirati previše i pokazati svijetu koliko je prisutan, bitan i važan, izgleda možda neprimjetno. I možda možemo steći dojam o takvoj osobi da je onak, ne kužim ovu osobu, ne mogu se povezati s njom. Međutim, kad je neko jako dominantan, eksponiran i pun sebe, onda to izgleda kao, aha, ova osoba je tu prisutna, mogu se povezati s tom osobom. Bog nije takav. Bog je samozatajan i, pardon, i samozadovoljan. On je Atmarama, što znači da je potpun u sebi i tu je uvijek za nas u onoj mjeri u kojoj mi to želimo. Dakle, svi mi smo u statusu u vezi s Bogom, samo, pardon, samo nerijetko smo zaboravili da postoji ta povezanost. I stoga život, borimo se za opstanak, pokušavamo kroz primjere koje vidimo oko sebe ostvariti sreću i zadovoljstvo. I nažalost, nerijetko se događa da nam ta sreća i zadovoljstvo izmiču iz ruku. Čini se, evo, sad je tu i čak i bude neko vrijeme tu i onda odjednom nestane i onda opet čeznemo za srećom i zadovoljstvom, onda se opet čini, aha, evo tu je, i onda opet nestane i tako stalno. Međutim, osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, ona je uvijek sretna, zadovoljna, ispunjena, čak i u situacijama koje objektivno izgledaju vrlo izazovne i koje objektivno gledano mogu biti uzrok tuge, žalosti, povrijeđenosti, boli, kako god. Dakle, ovdje je rečeno u sreći, u nesreći, u časti, nečasti, slavi i sramoti. Kad možda je ono jako bolno iskustvo kad nas neko osramoti ili kad se osramotimo na bilo koji način. Onako, nije ugodno iskustvo. Međutim, osoba koja djeluje na toj duhovnoj razini, ona shvaća da ta iskustva boli i tuge, radosti i sreće u tom kontekstu zapravo se temelje na imenovanju koje je povezano sa našim utjelovljenjem. Dakle, netko vam može reći, ti si budala. Iako, ako smo poistovjećeni sa idejom da mi nismo budala, već da smo jako pametna osoba, kad nam netko to kaže, to može biti jako bolno iskustvo, zar ne? I posebno ako nam to kaže u nekom forumu gdje su i drugi ljudi prisutni ili možda ljudi kod kojih smo stvorili imidž da smo mi vrlo pametna osoba i onda ako nam osoba još argumentirano dokaže da smo budala, to može biti užasno bolno iskustvo. Međutim, osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, ona nije poistovjećena s tom ulogom. Ona se ne poistovjećuje sa ulogama tijela. I stoga vrlo lako transcendira ili vrlo lako tolerira određene izazove tog konteksta. Kad vas neko uvrijedi, povrijedi ili kad nas neko slavi, isto tako. Neko može reći kako si ti pregenijalan, prelijep, prepametan, premoćan ili što god već.
Ali osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, ona zna da je to jednako tako netočno kao i kad nam netko kaže da smo budala, zapravo on nas ne poznaje. Zamislite da idete ulicom i pozdravite neko dijete i dijete vam kaže, ne znam, nešto. Šta me pozdravljaš, glupa, ne? Tako nešto. Da li bi nas to povrijedilo? Ne, previše. Dijete. Trabunja svašta, trkelja svašta. Ili, da kažete djetetu, znaš, super ti je jest, ne znam, neku zdravu hranu, zobinu kašicu sa bademovim mlijekom, recimo. A dijete vam kaže, ne, čipi čips je super, ili što već, pašteta, ili ne znam, nešto. I argumentirat s djetetom i da vam dijete kaže da ste zapravo neuki i da ne razumijete što je dobro, vas neće previše uznemiriti. Ali u principu, svaki komentar, čak i odrasle osobe, koji je ružan ili negativan, prema nama, samo pokazuje neukost te osobe. I jednako je trkeljanje kao i trkeljanje djeteta. Ali, ako se radi o situaciji u kojoj smo mi identificirani sa određenim imidžom o sebi, određenom idejom o sebi, i onda netko izazove naš imidž na taj način, to može biti uzrok uznemirenja. Ali osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, ona se ne poistovjećuje sa tim ulogama, niti sa... Koja je hrvatska riječ za imidž? Pomozite mi. Koja bi bila hrvatska riječ? Ali razumijete kad kažem imidž. Želim reći u množini, ja ne mogu reći imidžima. Slika o sebi, da ne? Imidž je slika. Imidž znači slika, slika o sebi. Dakle, sve te slike o sebi koje stvorimo, osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, ona ne stvara slike o sebi koje se temelje na ovom socijalnom identitetu. Već takva osoba, kao što smo ovdje slušali, takva osoba u biti prepoznaje suštinu postojanja i usredotočena je primarno na njegovanje te suštine. A suština je zapravo povezivanje, njegovanje joge ili veze s Bogom. Kao u bilo kojoj interakciji ili relaciji. Ako ponekad se dogodi da bračni partneri, prije nego što postanu bračni partneri, ulažu napor da pokažu najbolji dio sebe. I onda kad se taj odnos formalizira vjenčanjem i kada počne zajednički život, onda nerijetko ljudi padnu u zamku da prestanu ulagati u odnos. Nego kao podrazumijeva se da se volimo i da smo zajedno. I ne ulažu u odnos u smislu da upoznaju jedan drugog dublje, da rastu zajedno dublje u odnosu, da se, kako bih to rekao, da se dublje povezuju, da kvalitetno, duboko se suočavaju sa životnim izazovima, posebno kad su u ranjivim situacijama, da su tu jedan za drugog kad je onom drugom teško, ono, u dobru i zlu, dok nas smrt ne rastavi u tom smislu. I jednako tako, i to je većini ljudi najbitnija stvar, i ljudi koji prepoznaju da je taj odnos jako važan, su spremni ulagati cijeli život u taj odnos, jer prepoznaju da im je to izuzetno važno. Za osobu koja je spoznala najbolji dio sebe, ona jednako tako osjeća svoj odnos s Bogom. I shvaća da je to suština. I stoga je spremna, kao što Prabhupada ovdje piše, podnijeti bilo koju vrstu iskušenja, izazova, pa čak i boli za zadovoljstvo Boga. Baš sam danas čuo jedan prekrasan primjer kako je Sveti Petar zapravo
također zabijen na križ kao Isus Krist u vrijeme kad je propovjedao, još uvijek Rimsko carstvo nije prihvatilo kršćanstvo. I onda su ga odlučili sankcionirati zbog tog što je širio evanđelje Mesije. I u konačnici su ga htjeli ubiti na isti način na koji su ubili Krista. I onda je Sveti Petar rekao, ja nisam dostojan takve smrti. Mene okrenite naopako. Mislim, ono zvuči brutalno, ali pokazuje koliko je zapravo njegova predanost učitelju, Božanskom sinu, koji ga nadahnuo svojim primjerom nesebične ljubavi, žrtvujući svoj život za dobrobit drugih. I Sveti Petar je zapravo prihvatio isti put prenošenja tog evanđelja nesebične ljubavi. Zamislite koje je to ludilo. Dakle, Isus Krist je propovjedao čistu nesebičnu ljubav i zbog tog su ga ubili. Ono, skroz bolesno. I proganjali su njegove učenike koji su isto to činili. Zar to nije suludo? Dakle, nisu ti ljudi išli svijetom i propagirali rušenje vlade određene države ili što god već, pa ajde, onda su problemi smetnja državnom poretku, pa su državni neprijatelji, treba ih eliminirati. Već samo zato što su zapravo isticali drugačije sustave vrijednosti. Ne materijalizam, vlasništvo, stjecanje imetka, ulaganje ogromnog napora kako bi stvorili nešto što ćemo doživjeti vlastitim vlasništvom, stvaranje pozicije moći, kontrola, moć, uživatelj. Dakle, nisu radili to, već su zagovarali kulturu nesebičnosti, kulturu čiste nesebične ljubavi, kulturu služenja. I samo zato što to bilo oprečno nekoj ideji tadašnjeg režima, bili su proganjani i u ovom slučaju Petar je osuđen na smrt zbog toga. Ali njegova poniznost je toliko velika da je on traži, ok, ali molim vas nemojte me ubiti kao mog učitelja jer ja nisam dostojan da budem ubijen jednako kao on, nego mene naopačke okrenete. Zanimljivo. Dakle, takva osoba koja djeluje na taj način je spremna, koja je spoznala najbolji dio sebe, je spremna se izložiti najizazovnijim životnim situacijama za zadovoljstvo gospodina. Naravno, od nas prosječnih, običnih ljudi, običnih smrtnika se ne očekuje tako nešto. I u biti niko ne očekuje da netko razvija ove odlike. Prvopada u prvom komentaru gdje govori kako osoba koja čezne za najboljim dijelom sebe nije zavidna, jednaka je prema prijateljima i neprijateljima i također ne dovodi nikog u teško stanje. Nikog ne dovodi u tjeskobu i teško stanje. Što znači da i Prabhupada piše da takav standard ljudskog karaktera je vrlo rijedak. Dakle, to nije uobičajeno. To je nešto što je van serijski, nadprosječno. Ali sama ideja da je moguće razviti takve kvalitete i biti zapravo prijatelj i dobronamjernik svakog živog bića, ne samo svakog čovjeka, susjeda, članova obitelji, kolega na poslu, već svakog prijatelj i dobronamjernik svakog živog bića, ideja da je to moguće je zapravo jako nadahnjujuća, jako poticajna ideja. I takva ideja je ostvariva zapravo kroz njegovanje bhakti jogi, odnosno ljubavne predanosti Bogu, jer je to najprirodnije stanje postojanja za živo biće koje nam omogućava da uvijek u svim životnim okolnostima možemo biti zapravo sretni i zadovoljni, jer stječemo dar, neprocjenjivi dar spoznaje da je sreće i zadovoljstvo
unutra, ne vani. U smislu da koja god količina ugode, zadovoljstva, sreće, komfora nam je na raspolaganju, ako nema tog dubokog unutarnjeg mira, sposobnosti da budemo zahvalni, sposobnosti da budemo zadivljeni, nažalost sve to nas neće usrećiti. Zapravo ćemo biti u situaciji da nam nikad neće biti dovoljno. I tako nastaje pohlepa. Dakle, nerijetko ljudi koji imaju jako puno strahuju više od onih koji imaju jako malo. Nerijetko se to događa. I nerijetko se događa da ljudi koji imaju jako puno žele još i još i još i još. Dakle, u nedostatku sposobnosti da budemo zahvalni, zadivljeni, da budemo ganuti, dirnuti nekom gestom nesebičnosti, nažalost, koja god količina ugode, sreće, zadovoljstva koje dolazi od osjetilne ugode, od materijalnih posjeda, od ideje da će nam neka situacija donijeti sreću, nažalost, bit ćemo uskraćeni za iskustvo mira i sreće. I u principu, mir, unutarnji mir je predispozicija za sreću. U drugom poglavlju Bhagavad Gita, Krišna podučava Arjunu da je um samospoznate osobe ili osobe koja je spoznala najbolji dio sebe, je poput oceana. Koliko god nebrojnih rijeka se slijeva ocean, ocean ostaje miran. Rijeke se uspoređuju sa nebrojnim željama koje nastaju kao rezultat dodira osjetila sa predmetima, objektima osjetilnog opažanja. Osoba koja je spoznala najbolji dio sebe, takva osoba nije uznemirena tim neprekidnim dotokom rijeka želja u um, već uvijek ostaje staložena i mirna. I onda objašnjava, Krišna objašnjava Arjuni, da je to zbog toga što takva osoba ima jasnu viziju krajnjeg cilja i stoga je u miru i zbog tog mira može doživjeti iskustvo sreće. Ako smo u nemiru, ako smo stalno u nekoj tjeskobi, u srci, u strahu, tjeskobi, u žudnji, koja god da je emocija prisutna, ne možemo zapravo biti u sadašnjem trenutku i ne možemo doživjeti to iskustvo sreće, zahvalnosti i tako dalje, i tako dalje. Tako da, kad analiziramo ovu temu iz perspektive onog što svako individualno dobiva od čežnje za ovakvim odlikama, to je zapravo neprocjenjivo. Ne postoji ništa s čim se to iskustvo može platiti. Ne postoji. Ne postoji ništa što je usporedivo tim iskustvom. I to je zapravo ogromno blago. A u konačnici, što god posjedovali u materijalnom kontekstu, ako nema tog iskustva mira, zahvalnosti, osjećaja očaranosti, osjećaja dirnutosti određenom gestom, trenutkom, situacijom, koji god posjed da imamo, zapravo neće donijeti radost i sreću. Ne može nam donijeti radost i sreću jer nema sposobnosti da korespondiramo na tu radost i sreću. Na radost i sreću korespondiramo zapravo osjećajem zahvalnosti, dirnutosti i sve ovo što sam već nabrojao. Eto, toliko od mene za ovaj put. Koliko je sati? Vrata su mi zaklonila. Minuta do 8. 100. Super. E, pozdrav draga Silvija. Lijepo te vidjeti ovdje među nama. Da li je moguće doći na tu razinu da stalno imamo unutarnji mir, bez obzira što nam dolazi, da smo stalno u tom miru? Da, naravno, moguće je. Zato i pričamo o tome. Ideja ovih diskusija je da diskutiramo određenim idealima i da prenosimo određena osobna iskustva. I to je definitivno moguće. I ne samo da je moguće, nego to je prirodni slijed njegovanja ljubavne predanosti prema Bogu. Čak i ne moraš svjesno ulagati napor, već to postaje prirodni slijed.
Zašto? Zato što bhakti znači da bhakti yoga znači povezanost u ljubavnoj predanosti. Kako se ljudi povezuju? Što je najsnažnija poveznica? Postoje poveznice interesne, egzistencijalne, ekonomske, idejne, političke, kakve god još. Ali ako postoji duboka povezanost na razini duboke ljubavi i privrženosti, ta povezanost je najmoćnija povezanost i ona najčešće generira zapravo najbolje kvalitete u čovjeku. Znači, ako postoji duboka kvalitetna povezanost dvije osobe, bez obzira koji je odnos, to može biti prijateljstvo, može biti partnerstvo, romantična ljubav, bilo što, brak, roditelj, dijete, dijete, roditelj, učitelj, učenik. Ako postoji duboko poštovanje, duboka ljubav, snažna duboka ljubav i privrženost, ta ljubav generira nevjerojatne kvalitete u čovjeku. Baš ono, prekrasne kvalitete u čovjeku. I u biti, to jesmo mi. To je naša stvarna priroda. Ta čežnja za najboljim dijelom sebe, to smo mi zapravo. To smo stvarni mi. Ovaj privremeni identitet, uloga s kojima se identificiramo kroz medij poistovjećivanja s tijelom, je uistinu privremena realnost. To nije trajna, duboka realnost i to je samo jedan mali aspekt nas. Zapravo, kao što sam rekao na početku, egzistencija našeg socijalnog identiteta kroz koje funkcioniramo u ovom svijetu i prihvaćamo određene uloge je moguće samo zbog prisutnosti atme. Ni na koji drugi način. Ako nema atme, ako božanska iskra, mi, živo biće, nismo u ovom tijelu, onda to tijelo ne može funkcionirati. I zato Prabhupada i govori da je to najvažniji dio nas, a o tome ne postoji ni jedna obrazovna institucija formalna koja se baš detaljno bavi proučavanjem te teme. Mi se čak bavimo proučavanjem svijesti, uma, psihologije, ali ne i stvarno duše, bitka onog što mi stvarno jesmo. Možda neki filozofi pokušavaju dotaknuti tu temu, ali baš razumjeti što je atma, kako atma djeluje, koji su simptomi prisustva atme u tijelu. Atma znači živo biće. To je, nažalost, tabu tema za većinu ljudi. Stoga vjeruju da taj osjećaj mira koji je prirodni nus proizvod njegovanja ljubavne predanosti prema Bogu je jako lako dostižan. Uistinu jako lako dostižan. Čak i samo malo napora ako uložiš na tom putu, to je sigurno tu. Mislim, nekad mi je glupo pričati o vlastitim primjerima, ali mogu ti ispričati, mogu povezati moj primjer s tim. Ja sam počeo prakticirati bhakti jogu u životnoj dobi od nepunih 20 godina i jedini način da u to vrijeme prakticiraš ozbiljno bhakti jogu je da dođeš živjeti u ashram sa ljudima koji žive takav život. I to znači da sam morao donijeti određene odluke koje mlad čovjek ne može tako lako donijeti. To znači da sam prekinuo studiranje, fakultet i nekakvu karijeru, budućnost, sigurnost ekonomsku i tako dalje. I vrlo brzo sam počeo služiti kao misionar. I u vrijeme kad je počeo rat, sam se zatekao u Srbiji. Uglavnom u Beogradu, ali i nekim drugim dijelovima Srbije. I jednostavno sam obilazio tvornice, kulturne centre, dućane, knjižnice, pa čak i obiteljske kuće, stanove i ljudima pokušavao promovirati duhovnu literaturu kao što je Bhagavad Gita i tako dalje. Dakle, u isto to vrijeme
se događa agresija na Hrvatsku, Vukovar, moj rodni grad, Lipik, je totalno devastiran. I ja sam stjecajem okolnosti u ovom životu rođen u kombinaciji hrvatsko-njemačkog tijela, ali nosim ime hrvatsko i prezime hrvatsko, valjda, nemam pojma. Što znači da je to vrlo delikatna situacija, da se nađeš na mjestu koje baš nije preporučeno, ali s obzirom da i na sreću nisam samo, ili na nesreću, što god već, na sreću, nisam bio samo ja, bilo nas je nekoliko, ali s obzirom da imaš, da si totalno, da smo bili totalno usredotočeni na višu dimenziju života, kao što ovdje rečeno, bhakta ne ovisi o običnom tijeku događaja. Dakle, mi smo živjeli paralelnu realnost. Znači, ja bih, ponekad moj dragi prijatelj Madba Muni nas sluša iz Beograda, ja bih na Knez Mihajlovoj zaustavljao ljude i nudio Bhagavad Gita, a pored mene bi ekipa u zvezdinim dresovima s kokardama navijeli: oj krajino mila, naša mati, nećemo te ustašama dati. Dakle, ja sam to vidio sve. Znači, bio sam tu, tu je ekipa, imaš svoj štand i druga ljude, ja zaustavljam ljude i promoviram im Bhagavad Gita. Dakle, živite paralelnu realnost, kao da ne živite u istom svijetu. I to sam već pričao, i onda sam u jednom trenutku u gradu Vršcu bio uhapšen kao ustaški špijun. Ali nije, evo, Klara se nasmijala, ali to nije, to je ovako sad, s distancom je to smiješno. Ali u toj situaciji to je bilo skroz ozbiljno. Dakle, ja sam s dvojicom kolega došao u taj grad misionarski i nismo uopće bili svjesni da se događa mobilizacija. Dakle, mobiliziraju ljude i šalju ih na front u Vukovar i, ne znam, zapadnu Slavoniju, gdje se već događala agresija u to vrijeme. I ja sam na stubištu jedne zgrade napravio pauzu jer sam bio umoran i onda sam se onak glavu na koljena da malo dremam, da se osvježim, da mogu nastaviti dalje, i nekom je to bilo sumnjivo i prijavili su me, došla milicija i uhapsila me. I to su sve situacije za biti zabrinut. Međutim, ja stvarno nisam imao ni trunku tjeskobe. Ne znam da li zbog tog što nisam bio svjestan koliko je to ozbiljna situacija. Zapravo bio sam svjestan, zato što, nažalost, moj kolega je u par tjedana ranije u Beogradu doživio drugačije iskustvo. Isto ga je neko prijavio jer je imao jako izražen kajkavski naglasak. I on je bio zapravo zlostavljan, ali na sreću su ga pustili, iako su mu prijetili smrću i tako dalje. Dakle, policija ga zlostavljala, jer što bi čovjek iz Zagorja, iz Varaždina radio u Beogradu, a rat je između Hrvatske i Srbije. Dakle, luda situacija skroz. I da, bio sam svjestan, ali isto vrijeme sam nekako imao potpuno uvjerenje da što god da se dogodi je volja Boga i to je to. I na kraju je ispalo da je zapovjednik te policijske postaje u Vršcu sa suprugom par mjeseci ranije bio u Sava centru na koncertu Nityananda Band, to su bakte na mantra, Hare Krishna Maha Mantra koncertu, i pročitao je jednu od pravopadinih knjiga, jako mu je to bilo simpatično, i onda kad tražio me da skinem kapu, i onda je me vidio knjige, onda je skužio: a ti si bakta. I ja sam rekao da sam wannabe bakta, aspirant na putu bakti. I onda mi je on objasnio koliko sam zapravo u ozbiljnoj situaciji i napisao mi je nekakav dokument službeni, stavio mi svoj pečat i rekao mi: čuvaj ovo i slobodan si. I onda kad sam izlazio, ovi koji su me uhapsili su pitali: je li špijun? On je rekao: kakav špijun, to je svetac. Tako da sam kanoniziran u Beogradu 1991. Mislim, to je primjer, niz takvih primjera. Toplo preporučam knjigu mog dragog kolege Džani Vasa, koji vam je predavač ovdje uz mene redovno.
Ptice nebeske, u kojima on opisao jako puno takvih svojih zgoda i iskustava. Ovo je samo jedna epizoda koju ja često ponavljam, jer je onako baš je dramatično radikalan primjer. Ali to je tako. I niz drugih situacija gdje ti se dogode životne situacije, izazovi koje ne planiraš, gdje, ne znam, radiš nešto svim srcem, dušom, daš krv, znoj, suze za nešto i onda to neko išikanira i još te zlostavlja i proganja, ali sve to kad imaš na neki način dodir sa duhovnim znanjem i njeguješ taj najbolji dio sebe, sve te situacije su onako ok, kao kad dijete onak padne u prašinu, trese hlače i ide dalje. To se na taj način rješava. Tako da, ono što je bitno je da čežnja za najboljim dijelom sebe ili spoznaja najboljeg dijela sebe nam omogućava da bez obzira u kojoj se situaciji nalazimo, uvijek možemo staloženo naći mir. Zato što je prirodni slijed da smo ovladali umom i osjetilima. Nema te stalne, možda ovo, možda ono, da idem tu, a sad ovo. Ne, nego jednostavno osoba ima duboko povjerenje da Krišna, da Bog, kao na duša u srcu, nam daje inteligenciju i usmjerava nas kako djelovati na najbolji, najkonstruktivniji način. I to je moj odgovor na tvoje pitanje, oprosti ako je pre dugačak. Puno hvala Adriana, drago mi je da ste s nama. Nešto mi se zaledilo. Ok. Mladi ljudi, možda vi imate komentar ili pitanje. Ne morate imati, samo pitam. Da. Dakle, Silvija, još jednom, moguće je čak vrlo brzo. Znači, ovisi isključivo o našoj ozbiljnosti. Naravno, ozbiljnost je uvjetovana našim prepoznavanjem vrijednosti ovog znanja. Jer ako ne prepoznajemo vrijednost, u smislu na koji način je to znanje dragocjeno i vrijedno, onda je teško biti ozbiljan u vezi tog. Ali evo, ti si akademski obrazovana osoba i znaš, kad si ozbiljan student, onda prirodno rješavaš ispite. Ako ne prepoznaješ vrijednost, ne vidiš neku perspektivu od tog što studiraš, onda jednostavno nisi ni ozbiljna i nije ti previše stalo i pitanje onda da li ćeš uopće apsolvirati to znanje. Dakle, ako prepoznaš vrijednost tog znanja i onda prirodno postaješ ozbiljna i iz te ozbiljnosti vrlo brzo se rađaju rezultati. Ozbiljno znači da stvarno imaš ozbiljnu iskrenu namjeru i želju povezati se s Bogom i čeznuti za najboljim dijelom sebe i onda se zapravo, jer ova znanost transcendira uobičajeni sustav ili metodologiju stjecanja znanja u smislu da ovisiš isključivo o svom intelektualnom kapacitetu, već pravilan stav priziva blagoslove i opunomoćenje. I jedan dobar dio, zapravo veći dio ovog znanja se manifestira kroz fenomen koji nazivamo otkrovenje. Dakle, jedan aspekt je naš intelekt, a drugi aspekt je otkrovenje. Znači, biva razotkriveno. I zato Krišna i kaže na početku 9. poglavlja da je ovo znanje kralj znanja i najveća od svih tajni. Zasigurno postoje izuzetno kapacitirani
intelekti ovog svijeta koji kuže stvari o kojima mnogi praktikanti bhakti joge mogu sanjati u tom nekom smislu ekspertize za neko područje i općenito intelektualni kapacitet, ali možda takve osobe uopće ne prepoznaju vrijednost ovog znanja, niti mare za to znanje, i stoga im se ne razotkriva. S druge strane, netko može biti vrlo jednostavna osoba koja nema nekakav super intelektualni kapacitet, ali prepoznaje vrijednosti, jako je ozbiljna i takva osoba biva opunomoćena blagoslovom da joj se razotkrije suština tog znanja. I nedavno sam pričao primjer o učenom bramani i običnom postolaru. Kako je postolar svojom jednostavnom životnom logikom stekao neizmjernu duhovnu mudrost, a učeni Brahmana koji njeguje zapravo kultiviranje tog znanja, njemu nije bila dostupna ta moćna duhovna mudrost koja je bila dostupna postolaru. Tako da, eto, to je primjer. Ok, tu ćemo stati. Hvala vam neizmjerno na pažnji i dragocjenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje. I nadam se da vam je na neki način koristilo. Bilo bi tragično da ne. Potrošite vrijeme, a niš stoga. Pozdrav, nadam se da se čujemo i vidimo sutra ako Bog da.